Veliki pozdrav, drage životne dizajnerice, dragi životni dizajneri. Pozdrav. Prvo ćemo vam pokazati jedno lijepo mjesto, jedan kafić i pokazat ćemo vam jednu poruku koja piše ovdje na zidu i onda ćemo o tome govoriti. Dakle, prvo da vam pokažem ovo lijepo mjesto u tajlandskom stilu, moderni tajlandski stil, možemo to tako reći. Evo, jastučnice su jako zanimljive, šarene. Je kava. I sada ćemo vam pokazati jednu mudru poruku. Ja sam je već podijelila na svom Instagramu i Facebooku, a ovdje dijelimo s vama. Kaže, nikada nije kasno, odnosno prekasno, da započnemo ponovno. Evo još jednom da vidite. Nikada nije prekasno da započnemo ponovo. I s obzirom da je to super poruka, željeli bismo s vama razgovarati o ovoj mudroj misli, mudrosti, o ovoj poruci. Da li se slažete, ja se nadam da nas dobro čujete, da li se slažete da nikada nije kasno da započnete nešto ponovno, da učinite nešto novo, bez obzira koliko godina imali, koliko toga prošli, koliko mnogi stvari možda da niste ni uspjeli, ali opet da nikada nije prekasno, niti kasno da započnete nešto novo. Evo, čekamo vaše komentare. Čujemo se, hvala Danilo, čujemo se. Evo, reci Mario, nikad. Dakle, nikad nije kasno. Želimo čuti vaše mišljenje. Sve više ljudi. Mnogi ljudi kažu, imaju 30 godina, pa kažu, ja sam prestara za nešto. Ili, moje vrijeme je prošlo. A ima 30 godina. Dobro, to je neki slikoviti primjer. Da slažete se. Dakle, slažete se da nikada nije kasno da započnete nešto ponovno, nešto novo. Mi se osobno smatramo da dok god smo živi da učimo, da upoznajemo sebe i da je zapravo uvijek pravi trenutak da nešto novo napravimo. Mnogi ljudi zapravo ostanu zablokirani u svojim umovima jer kada dožive određeni neuspjeh boje se ponovno nešto pokušati, boje se ponovno nešto novo započeti jer misle da im je kasno i zapravo jer je u pozadini taj strah da neće uspjeti. I kao što je Mario rekao, neki ljudi jednostavno koliko god da bili mladi, ajmo reći 30 godina, ja znam zašto je to Mario rekao, znamo nekoliko ljudi koji su istinu mladi, ali oni smatraju da je kasno za njih da bilo što naprave, da li je to promjena posla, bilo koja promjena. Neki ljudi smatraju da su dovoljno stari i da nemaju vremena da započnu nešto novo. A mi u suprotnosti, evo sad čitam vaše komentare, da neki ljudi su zaglavljeni u vremenu, da im što sve još pisali. To je njihov problem, kaže Aleksandra, točno. Nikad nije kasno, slažete se. A znaš što je meni zanimljivo? Zanimljivo je to što kod nas, odnosno kod nas na našim prostorima većinom ljudi jednostavno misle, kod nas na našim prostorima ljudi misle da ako rade jedan posao, da taj posao moraju raditi cijeloga života. Znači od trenutka kad su završili školu, zaposlili se i sad idem ja raditi do penzije. To vrijeme je prošlo. To vrijeme više ne postoji. Danas na našim prostorima isto tako kao i u zapadnom svijetu ljudi mogu za svog života promijeniti 10 do 15 različitih zaposlenja. Što znači 10 do 15 različitih zanimanja. I zato nemojte se ograničiti nikako. Vidjela sam neki dan, da li to na Instagramu ili Facebooku, ne znam točno, ali mislim da je žena od 60 i nešto ili 70 i nešto godina upisala fakultet. Negdje u inozemstvu, mislim u Americi. Mene je to toliko razveselila ta vijest. Rekao, kako je lijepo vidjeti ili 80 godina, ne znam, evo ako neko zna ko je vidio tu vijest da je žena 60, 70, 80 godina, mislim da je još 70, 80, je upisala fakultet jer je željna znanja, ona želi učiti.
I jučer smo govorili na Facebooku, ima i na YouTube kanalu Moj životni dizajn video gdje smo zapravo govorili kako je važno gledati prilike, prepoznati prilike, prepoznati mogućnosti, da ste uvijek, da njegujete taj stav da ste otvorenog uma i da ste znatiželjni, jer mnoge stvari će vam još više onda, odnosno vi ćete ih pronaći, privući, recite to kako god želite. Tako da kad smatrate da u mnogim stvarima nikad nije kasno, to vam daje veliku slobodu izbora i veliki neki polet energije, nalite energije, da možete nešto ostvariti. Pa ta stara žena je upravo dokaz tome da nikada nije kasno. Nikada nije kasno, jer kada shvatite da zapravo to, sva ta naša kriva uvjerenja i ono što društvo diktira, ono što se stalno previše prezentira u svijetu, to je rodi se i završi osnovnu školu, završi srednju školu, piši fakultet, zaposli se, imaju obitelj i onda idu u mirovinu. Evo kaže ovdje Jovana, u Australiji je to normalno, kaže Filip, jeste, to je istina, u Americi je isto tako. Ali kod nas sve više dolazi. Kod nas to dolazi, znači mi prestajemo biti društvo industrije, društvo ljudi u tvornicama, mi postajemo društvo znanja. I s obzirom da postajemo društvo informacija, društvo znanja, a u svakom trenutku vi se možete ukopčati, čak i ne morate ni imati kabel, sad je sve preko Wi-Fi, sad je bežično možete imati to znanje, pristupiti tome znanju, iskoristite ga. Uzmite svoje laptope, svoje mobilne uređaje, svoje tablete, što god vam je pri ruci, prikopčajte se, veliki izvor znanja je tu, vam je dostupan na dlanu vaše ruke, iskoristite ga. Naučite nešto novo, upotrijebite to znanje. Da, samo da se nadovežem, zapravo sve to kako je nametnuto, kojim koracima trebamo kroz život ići, u kojim razdobljima, i to isto postoji kad nam kažu do te i te godine se trebaš vjenčati, imati djecu i tako dalje. Zapravo vi sami dizajnirate svoj život, mi smo nazvali Moj životni dizajn, dakle mi sami odlučujemo kako ćemo mi dizajnirati svoj vlastiti život. Naš život, naša pravila, mi smo odgovorni za sebe. Kako se napravimo, tako će nam biti. Mi znamo da imamo vremena. S jedne strane imamo vremena za ono što je dobro i kvalitetno, s druge strane nemamo vremena za gubljenje vremena, za ono što je glupo, što je besmisleno i što nam oduzima dragocjeno vrijeme i energiju koju možemo preusmjeriti ka onome što je dobro, što je kvalitetno za nas. Tako da, jednu stvar ja bih uvijek rekla, nemamo vremena za gubljenje vremena, ali da imamo vremena da stvaramo život kakav želimo i da zaista stvaramo. Mora biti treba postojati unutarnji filter neki. Unutarnji filter za prepoznavanje šta valja, šta ne valja, je li tako? Da. U svakome od nas. Veliki pozdrav svima, samo malo, vas dvoje ste sjajni podizači samopouzdanja, hvala, V-Step. V-Step, samopouzdanje se zove samo zato što ga sam podižeš. Da, evo, sve su pravo, ljudi, liječite svoj život, pa dalje, trebamo se svi liječiti na neki način. Najjednostavniji i najprirodniji lijek je meditacija, čišćenje iznutra. U ovoj državi moraš, kaže butik, u ovoj državi moraš mijenjati radna mjesta i promijeniti ih jer te izude gdje god da stigneš. Nije kasno za spakirati se i otići. Ma gledajte, evo, još ćemo vam jednom ponoviti. Možete se vi spakovati i uzeti sve što imate, staviti u jedan kofer i otići negdje, ali to neće promijeniti ono što je vama u glavi. Gdje god da odete, idete, nosite sebe. Evo, ja se sjećam točno prije 5 godina kada smo prvi put došli u Tajland i sad naravno odete na totalno drugačiji kontinent, totalno drugačija sredina, znači sve je totalno drugačije nego što je kod nas u našoj regiji. Da sam ja mislila, imala uvjerenje, ja sad kad odem u Tajland, meni će se sve promijeniti, mislim, mijenjam okolinu, mijenjam sve, apsolutno ne. Tek tada sam uvidjela koliko imam krivih uvjerenja, koliko moram puno raditi na sebi. I onda sam fino, ok Marijana, sad ćeš fino raditi na sebi svaki dan. Počela sam, pošto sam došla u Tajland, znači prije 5 godina, 2014. godine, krenula sam u meditacijske centre, meditacija me zaista preporodila i radila sam na krivim uvjerenjima. Onda kada sam vidjela koliko smo mi ukalupljeni ljudi u toj okolini u kojoj se nalazimo, to je bilo strašno. Dakle, meditacija je bila brisanje, rješavanje krivih uvjerenja i bilo je mukotrpno na početku, istinu je, ali se isplatilo.
Gdje nisam toliko tada radila na sebi, ne bi danas bila tu gdje jesam, evo opet u Tajlandu, na lijepom mjestu, ali kaže morate biti svjesni sebe, svjesni tih krivih uvjerenja, svjesni što okolina govori, a što vaša duša kaže, što vi želite za sebe. Jer ja znam, Mariju, ja smo rekli, mi odlazimo za Tajland i naravno svi naši su bili u šoku, ko još ide u Tajland, šta ćete u Tajlandu, idite... Svi idu u Njemačku, Irsku. Svi idu u Njemačku, Irsku, Austriju, a vi ćete u Tajland. I mi smo baš u to vrijeme, kada je bila veliko iseljeništvo, kad su ljudi svi išli van, jel, u europske države, smo otišli u Tajland i svi su ostali u šoku, rekli su svaka vam čast, kako ste uspjeli. Ali nisu znali što se 2 godine prije toga događalo, da smo se mi 2 godine pripremali da bi prvi put otišli u Tajland. To zapravo niko ne vidi, to se zove onaj iceberg, niko ne vidi onaj donji dio ispod vode, koliko vi radite, koliko se vi žrtvujete, koliko ulažete da bi onda zasijali. I niko to nikad neće priznati. I nikad to neće priznati. Svi vide samo onaj vrh što ste postigli, kažu joj, nije to tako teško, lako tako. Ajde da se vratimo na putovanja. Putovanja su odličan način da se strušite nekakve predrasude, nekakva razmišljanja koja ste možda imali, što su vam neki drugi ljudi usadili. Jer vidjeti drugu kulturu, vidjeti način razmišljanja druge kulture može biti itekako korisno. Jako, jako korisno. Kako za razvoj vašeg posla, tako i za razvoj... Čekaj, evo, slušaj, evo jedna kaže Lidija, samo ti idi, možeš i zašto ne, na račun drugih budala, pametni sigurno mogu to i bez tebe, da idu jer moraju raditi, a vi ne morate, da svakam čas puste priče. Evo, ovo je upravo jedan komentar koji je prepun krivih uvjerenja, o kojima upravo pričamo i predrasuda. Frustracija, osobnog nezadovoljstva, mi s tobom Lidija. Jer moraju raditi, a vi ne morate. Ko kaže da mi ne radimo? Da. Ko kaže da ne radimo? Pa da. To je to. Ljudi to su predrasude. To je šteta. Šteta je kada ljudi vide druge ljude kako lijepo žive i putuju i onda umjesto da blagoslivljaju to što bi oni sami htjeli biti, oni su ljubomorni i zavidni. To mi uvijek bude žao. Ljudi svako dobro. Da, blagoslovi ono što želiš imati. Umjesto ja znam i mi, kad bi gledali druge uspješne ljude, rekao, svaka vam čast, bravo dragi ljudi, ja vam želim još puno, puno više nego što imate. Ja se dobro osjećam jer sam sretna zbog tuđeg uspjeha. Što se onda događa? I samo i budete uspješni. Ali gdje ima ljubomore, zavisti, baš ne možete imati nešto što niste blagoslovili. I zato jeste na mjestu gdje jeste ako ne blagoslovljate druge. Tko nije sretan zbog tuđe sreće, zbog tuđeg uspjeha, neće ništa puno postići. Ali kažem, dosta ljubomora i zavisti, mislim, općenito svugdje u svijetu, ali pogotovo na našem području. Evo, Amerikanci, ako pogledate Amere, oni su svi, evo u Tajlandu sam, Tajlanđani, oni su svi biznismeni, oni su svi poduzetni ljudi, to je nevjerojatno, oni svi rade, oni svi stvaraju, oni stalno gledaju prilike, iskorištavaju, rade, stvaraju i još su sretni kad neko drugi uspije, pogotovo Ameri. Kod nas u našim krajima je jako poznato da ti ljudi neće oprostiti uspjeh. Ljudi ti neće oprostiti uspjeh. I zato je velika razlika između onih koji će reći joj da lako vama, vidite, to je jedno te isto, uvijek je tako, koji su ljudi ljubomorni, zavidni, prepuni predrasude, krivih uvjerenja, će uvijek dati neku destruktivnu kritiku, komentar, ne bivajući svjesni da samo govore kako se oni osjećaju i kakvi su oni kao ljudi. Tako da, blagoslovljajte ono što želite imati. Ho'oponopono, da, stvarno. Ali eto, ima svega. Kaže Sandra, apsolutno se slažem, zato volim München, jer je multikulturalan i toliko sve prekrasno funkcionira u savršenom redu. Želim djecu to odgajati da budu svoji ono što jesu. Tako da, nema predrasuda, ljudi vas ne osuđuju i koliko god vi bili kulturalno drugačiji, jednostavno prihvaćaju vas. I to je tako divno. I to je recimo divno, dok kod nas je to više vlada osuđivanje. Jako veliko osuđivanje kod nas vlada jer ljudi su prepuni predrasuda. Pogotovo u manjim mjestima, u većim mjestima nije toliko, ali u manjim mjestima je. Ali evo, ovdje u Tajlandu nije baš briga. Odakle si ti, koje si vjeroispovijesti, čime se baviš, baš i briga. Već ali možemo mi nešto napraviti, stvoriti, surađivati. Dakle, tolerancija je isto, ali osoba koja je fokusirana na rast,
koja je fokusirana na stvaranje, ona će uvijek gledati kako može surađivati s drugim ljudima. I kada vidi da netko ima to što ona želi, blagoslivljat će to. A neće kukati i ismijavati ili bilo što. I rekao bih, u trenutku kada blagoslovi to, otvara se da to isto ima. To je možda kontra nečih vjerovanja, kontra razmišljanja određene skupine ljudi, ali dok se to ne dogodi, nažalost, tu ste gdje ste. Kaže Arnela, da li su Tajlanđani friendly ljudi? Jesu, apsolutno. Kako im je duša? Malo istražimo kod Tajlanda. 99,99% ljudi koje sretete će vam se nasmijati. Dakle, imat će osmeh na licu, izričito su ljubazni, dragi su, ajmo reći ponizni. Nije da je to ponizno, nije da su ponizni, već je to njihovoj u kulturi da te fino pozdrave, da su nasmijani. Meni to osobno uvijek fali kad se vratim u Hrvatsku, u Srbiju, kad budem u našim krajevima, zato što nema osmih rijetko viđate, nema tolike ljubaznosti, to mi fali. I mislim da najviše od Tajlanđana što možemo naučiti je kako da budemo ljubazni s osmijehom i kako surađivati i ne osuđivati ljude, već blagoslivljati druge ljude, fokusirati se na suradnju i biti ljubazni. I kad dođemo na kavu, ja kada sam u Hrvatskoj, mi uglavnom nećete nas vidjeti na kavama jako rijetko, jer osim što smatramo da je trošak, osim toga nije neka toliko kvalitetna usluga. Ovdje budemo ko kraljevi. Fino s osmijehom, evo baš ću sad pokazati. Uslužena sa osmijehom. Evo, mi smo naručili 2 ledene kave. Dobili smo čaj. Dakle, čaj potpuno besplatno u ovom kafiću. Dakle, oni daju više. Mi jako puno učimo od njih što se tiče baš te usluge. Mene je to jako, jako važno. Dakle, uvijek vam daju u većini slučajeva. Dakle, uz uslugu dolazi i lijepi osmijeh, puno ljubaznosti, srdačnosti i još vam nešto daju dodatno. Dakle, ovaj čaj njih možda ne košta puno, ali i sama ta gesta, naručuje za kavu, mi vam još dajemo i čaj, osjećate se ugodno, još i lijep prostor. Znaju stvoriti lojalnost kod gostiju. Znaju stvoriti lojalnost i naravno prvi put smo ovdje sad na ovom mjestu. Prosti Mario, prvi put smo na ovom mjestu, ali ćemo opet doći zato što su jako ljubazni, jako je ugodno i daju više. Evo, kada mi imamo seminare, radionice, program uskoro će biti meditacijski tečaj, svi koji su ikada bili na meditacijskom tečaju, koji su bili na seminarima, radionicama, dobro znaju da mi dajemo uvijek više. Uvijek više. To ne može reći niti jedna osoba da nije tako, jer je Arnela, apsolutno ona je pitala da li su friendly ljudi. Arnela, na internetu ćeš pročitati svašta. Odi na internet i pročitat ćeš od najgorih stvari do najboljih stvari. I sad ako se trudiš stvoriti nekakvu jedinstvenu sliku na osnovu svega što si pročitala, to je nemoguće. To je dobro Marijana rekla, kada dođeš u određenu zemlju, gdje god dođeš, naći ćeš ono što tražiš. Bere, kada pitaju što sam našla u Tajlandu, ja sam rekla ono što sam tražila sam ono kakva ja jesam. Što sam tražila, našla sam predivne učitelje, išla sam, stalno idem u nove meditacijske centre, na predivna mjesta, prelijepa priroda, savršena priroda, preukusna hrana, divni, ljubazni ljudi, dakle, našli smo sve lijepo, jer smo to tražili. Tako da, ono što tražite, to ćete naći, tražite ono kakvi jeste. I što se tiče vremena, tu je vječno ljeto u Tajlandu, da. Aha, jedno pitanje vezano za kako zaboraviti osobu. Dobro, ovo ne govorimo o tome. Tako da, sad smo se malo prebacili na temu. Hvala, draga Viki. Marijana je ekspert za meditaciju. Zato sam i stalno i ovdje u Tajlandu, stalno usavršavam svoju meditacijsku praksu. Meditacija je osnova osobnog ličnog razvoja, to govorim, to ću stalno govoriti, jer naš um je osnova naše egzistencije. Dakle, ljudi koji su u komi ne mogu ništa naučiti, ne mogu ništa ni učiniti u svom životu. Dakle, um je negdje dalje, tijelo je u komi, cijela osoba i srce kuca, ali ne mogu ništa napraviti. I većina ljudi zapravo kroz život prolaze kao zombi. Dakle, isključili su mozak, svoj um, jer tijelo se samo održava, srce kuca, ali ništa ne postižu. Zato kada baš meditirate, vi se najbolje upoznajete sa sobom.
bivate svjesni što se događa ovdje, bivate svjesni i da li ste možda ljubomori na nekoga, da li zavidite nekome, zbog čega se osjećate bijesno, zbog čega se osjećate nesretno i tako dalje. Dakle, upoznajete sebe, otkrivate tu svoju prirodnu narav, otkrivate i to svoje trenutno emotivno stanje i mentalno stanje. Jednostavno, to je nešto najbolje što postoji. I tako se učite da još više upoznajete sebe, da održavate samo kontrolu, da upravljate sa sobom. Tako da je meditacija zapravo, kada naučite pravilno meditirati, što vas podučavamo na meditacijskom tečaju, vi zapravo učite kako da budete slobodni. Kako da upoznaš sebe i onda s time da prepoznaš i dobro u drugima i onda bolje komuniciraš s drugima, što direktno utječe na tvoj uspjeh i osobni, i poslovni, i društveni, tako? Ali u suštini je riječ o slobodi. Dakle, o slobodi da vi u trenutku budete svjesni svoje misli, prihvatite tu misao, pustite i fokusirate se na nešto drugo. Da budete svjesni kako se trenutno osjećate. Ako vam neko kaže neku rečenicu, bilo što vas možda izbaci iz takta, da ostanete sabrani u trenutku, a ne da burno reagirate. Da prepoznate u ljudima i njihove namjere, da osjetite i energiju, da se još više povežete sa sobom, da osjetite svoju intuiciju. I ono što mislim da je iznimno jako važno, pogotovo u današnjem svijetu, je to da ostanete svoji, vjerni sebi i da imate svoj stav. Jer čovjek bez stava nije čovjek. Tako da je ključna ta sloboda, samopouzdanje, samopoštovanje, asertivnost, da se zauzmete za sebe i upravo to da dizajnirate željeni život. To je najvažnije, jer svako je odgovoran. I nikad nije kasno da počnete razmišljati drugačije. Nikada nije kasno da počnete ponovo i da promijenite način na koji razmišljate. Uvijek je pravo vrijeme da se učine dobre stvari, da se počne meditirati. Vi ste sad puno pisali. Kaže, joj ne mogu, to ja sam živac, nije istina. To je krivo uvjerenje. Ljudi koji su nervozni, ja sam prije bila dosta, dakle ja sam prije patila, ja to zovem patnja, zato što to jeste bila patnja, patila i od depresije, od anksioznosti, imala sam i napade panike i bila sam prije dosta jako nervozna osoba, kad se trese noga, pa nervozna se, pa si griskaju. Vi to možete povjerovati? Ovo sve što Marijana govori. I bila sam iznimno povučena osoba, jako povučena i nisam ni voljela uopće izlaziti van i komunicirati s ljudima i meditacija me spasila. Jedno od otkrića je bilo kada sam saznala da mi imamo misli. Znači, ljudi nisu, dragi ljudi, većina ljudi uopće nije svjesna da oni imaju misli, da su to misli. Oni se poistovjećuju sa svojim mislima. Ja kad sam to saznala, prvi put ja sam ostala paf, trebalo mi je, to je bilo jako prije 10 i više godina, trebalo mi je vremena da shvatim, pa reku, čekaj, to su misli, to nisam ja, tko to misli, što se ovdje događa. I onda, naravno, meditacija, mi bivamo svjesni svojih misli, udaljavamo se od svojih misli i svjesni su svoje prave istinske prirode, svoje ljepote, tog unutarnjeg mira i ljubavi. Da naravno, dolazi misao, to nisam ja, to je samo misao, prolazi emocija, sve to privremeno, to nisam ja. Etikete na kojima se ljudi definiraju da je neko uspješan, da je neko neuspješan, što god, to i dalje nisam ja. To jeste sve usput tijekom života, ali sve to privremeno. Ali kada meditirate, zapravo jako je važno imati pravo razumijevanje u meditaciji. Stvari da mnogi ljudi nemaju pravo razumijevanja u meditaciji. Onda čak većina ima neki strah. I ima neki strah i kriva uvjerenja i puno predrasuda, što je jako žalosno u 21. stoljeću. 21. stoljeće, to treba naglasiti, nalazimo se u 21. stoljeću, tako da informacije na sve strane, ali ono što sam ja naučila tijekom života, ako hoću nešto naučiti, ja se tome posvetim, izaberem učitelja i posvetim se jednom programu, prožvaćem to, dakle prolazim kroz to, imam dobro iskustvo, imam temelj, dalje idem sama. Jer ono što se događa, što se i meni dogodilo, sam prije svašta čitala, svašta pratila, svašta gledala, ja sam imala sve zbrkano u vezi meditacije. Dok nisam došla u Tajland prvi put, u prvom meditacijskom centru, ja sam ostala paf, jer sam rekla, pa čekaj, to je tako jednostavno, to je tako lako, zašto se to toliko kompliciraju? Dakle, meni je trebao pravi dobar učitelj, pravo dobro iskustvo, pravo razumijevanje u meditaciji, da batalim sve ono što sam krivo čula i što je bilo previše komplicirano
i onda sam napravila svoj meditacijski tečaj. Evo već 300 i nešto žena je prošlo kroz tečaj i mnogi životi su se transformirali. I onda gledate pozitivan utjecaj kada jedna osoba nauči meditirati i onda i suprug nauči meditirati, djeca nauče meditirati i ta osoba dalje širi mir. Dakle, koliko je to velika dobrobit, koliko je to dobro i pozitivno za okolinu. Veliki utjecaj. Čitave zajednice se mijenjaju. Počeši od obitelji pa onda dalje. To je jedan veliki pozitivan utjecaj na svijet, ja bih rekao. Veliki. Da, kaže Rkman, da, kod mene užasno površna sam u mnogim stvarima, toliko toga čitam i zanimam se, a na kraju opet ništa ne znam. U tome je stvar. Današnje društvo, dakle, informacijsko doba, ljudi previše konzumiraju informacija i onda se izgube. Ja više ne znaju ko šta. Pušim se iz glave. I zato mi isto, evo, mi smo sad isto na 3, znači jedan je već prošao program, sad smo na drugom programu, u 3. mjesecu imamo 3. program na kojem sudjelujemo i prolazimo jedan po jedan i nadograđujemo sebe, učimo, ali idemo jedan po jedan. Osobno ja svima od srca preporučam moj meditacijski tečaj zato što je nešto najbolje što osoba može za sebe napraviti. Ozbiljno. Dakle, ovo je potpuno, govorim iz stanja svijesti, u smislu da sam svjesna onoga što ljudima dajem i kako im meditacijski tečaj pomogao. Svima onima kojima je pomogao, to su takva iskustva da nešto predivno, ja to ne mogu objasniti. Kad nekome promijenite život, kad neko ima tešku situaciju u obitelji se izdigne i spasi sebi cijelu obitelj, kada ljudi prestanu biti depresivni, anksiozni i kada jednostavno konačno žene postanu sebi najbolje prijateljice, zavole sebe i prihvate u potpunosti, budu nježne prema sebi, kada se brakovi spašavaju, kada majka je predivan primjer svojoj djeci, onda toliko bude sretna i kaže hvala Marijana što si me naučila meditaciji, ja prenosim to znanje svojoj djeci, kada vidim kako oni divno rastu kvalitetne osobe i kada se nauče nositi sa stresom, ona je presretna majka, prezahvalna, jer današnji, recimo ono što je nevjerojatno je to koliko postotak djece u osnovnoj školi govori da su pod stresom. Sada, ako vi imate djecu, vi naučite meditirati, recimo moje meditatorice, dosta njih, većina njih su majke, one nauče meditirati, djeca nauče od majke meditirati, najljepše je biti nečiji primjer. Dakle, ako želite najbolje svoje djeci naučite meditirati. Budite majka uzor, roditelj uzor, otac uzor. Brat, jedan sestra. Muškarac je pitao da li je to samo za žene. Trenutno ovaj tečaj je. Da, trenutno je, ali i bit će. Evo Valerija. Tečaj je dizajniran za žene. Evo Valerija, moja meditatorica, kaže pozdrav od meditatorice i Marijanine učenice, zahvalna do neba. Hvala, draga Valerija. Ali to ne sprečava ni muškarci da pogledaju videa ako im ne smeta to što se Marijana obraća ženama. Da. Jer ono što smo mi primijetili da su žene uvijek otvorenije da rade na sebi. Moj meditacijski tečaj koji sam napravila, znači već 2 godine postoji, njega sam govorila u ženskom rodu, obraćala sam se u ženskom rodu, tako da je se za žene, ali imam videa i snimat ću videa isto o meditaciji, općenito svima. Čak mislim napraviti još jedan novi program, jer sve više imam zainteresiranih muškaraca koji žele raditi na sebi, to je predivno. Ja i Mario se jako tome veselimo kada vidimo da ima jako puno muških osoba koje žele ulagati u sebe i naučiti meditirati divno. Tako da bit će nešto za sve vas. Ima ih sve više zato što su se osvijestili. Većina ljudi je sad postala svjesna da ako želi promijeniti nešto u svojoj sferi, izvan sebe, mora promijeniti prvo sebe iznutra. Znači mora krenuti iznutra prema van, a ne izvana prema unutra, jer možete vi imati sva blaga svijeta, ali ako unutra nešto ne štima, onda možete samo biti jedan, kako se to kažem, jadni bogataš. Pa da, biti jadni bogataš nije baš opcija. Znači, šta mi vrijedi sva blaga svijeta ako se ja iznutra osjećam loše? Ako krenem iznutra prema van, onda će se izvana stvoriti ono blago koje će onda mene ispuniti i iznutra i izvana, ali tako? Pa da. Ja vam kao muškarac mogu preporučiti i muškarcima i ženama na YouTube kanalu. Marijana je snimila 3 dana meditacijski trening. Ako nemate vremena ili ste jako zaposleni, pogledajte ta 3 dana, to se svako može odvojiti
za 3 dana možete svoj život promijeniti ukoliko primijenite ono što Marijana podučava na trodnevnom meditacijskom treningu. To je na YouTube-u dostupan, evo, i samo kroz ta 3 dana, to sam sažela neke jako iznimno važne stvari u meditaciji, ali i tijekom ta 3 dana, taj trodnevni meditacijski trening, tu možete jako puno naučiti o meditaciji, imati pravo razumijevanje. Sad, to su samo 3 dana, zamislite što sve možete postići kada je 21 dan u pitanju. Samo malo. Irena kaže, molim vas, kada počinje tečaj? Meditacijski tečaj će početi uskoro, za koji tjedan ja ću vas obavijestiti o svemu. O svemu ću vas obavijestiti. Kaže Dark Lady, trodnevni trening od Marijane je savršen i meditacijski tečaj. Pa da. Muhamed kaže, pratim vas uvijek i divni ste, ostanite nam tako još mnogo vremena za nas koji vas gledamo i slušamo. Hvala, poštovani Muhamed. Hvala vam. Arnela kaže savršeno, da, hvala vam, dragi ljudi. Mi se iskreno nadamo da će što više vas krenuti u akciju, jer možemo mi slušati jedni druge koliko god hoćemo, ali ako vi ne poduzmete određenu akciju vezanu za svoj život, onda će stvari ostati na istom mjestu na kojemu jesu. Znači, poduzmite akciju. Nikad nije kasno. Koliko god godina imate, možete krenuti sada i promijeniti nešto za godinu, dvije, transformirati svoj život i onda biti najsretnija osoba u svom vlastitom životu do sada. Jel? Da. Mi smo u Chiang Mai, da. Hvala, lijep pozdrav iz Dubrovnika, hvala dragi ljudi. Na sjeveru Tajlanda, da. Tako da započeli smo isto sa jednom porukom važnom, ali prošli smo brojne teme kroz ovaj video. Mi ćemo ostaviti video, nadamo se da će biti dostupan. Još jednom znajte da nikada nije kasno da započnete ponovo. Nikada nije kasno da počnete ponovo. Tako da, dragi ljudi, želimo vam divan ostatak dana, uživajte, budite mindful, meditirajte i učinite nešto danas za sebe. Neku sitnicu, nešto što će vas usrećiti. Pa da. Evo, veliki pozdrav od nas. Vidimo se, bok! Pozdrav!